zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Na nama je danas svećenicima crvena boja, to je boja učeništva, to je boja krvi, to je boja ljubavi. Danas je, evo večeras uzimamo svetu misu odijenja u čast svetih apostola, a osobito ovdje zaštitnika svetoga Petra. Crvena boja, rekao sam, označila ljubav. Čućemo danas Isus pita Petra, Petre, ljubiš li me? Ove dane kroz našu duhovnu obnovu, željeli smo moliti Isusa da nam srce očiste. Željeli smo moliti Isusa da nam pomogne na putu ljubavi. Prema tome, ono što je najvažnije, kraljica svih kreposti je ljubav. I zato tome govori sveti Pavao, kad bi sve jezike ljudske i anđelske govorio, ako ljubavi ne bi imao, ništa sam. I zato molimo danas da nam Isus oprosti na početku svete mise, što nismo znali komunicirati, svjedočiti ljubav jedni prema drugima, ne samo prijateljima, ne samo rodbini, nego i svojim neprijateljima, što uvijek nismo mi bili otvoreni u Duhu Svetoga, što nismo uvijek uzračali ljubav Bogu. Prema tome, evo na početku svete mise molimo Isusa za milost, neka se smiluje u našim srcima, jer rat započima u duši, u srcu, to znači srdžba, ljutnja, negativnost. I zato molimo Isusa neka nam podari čisto srce. Molimo Isusa neka danas na početku svete mise, jer prvi dio svete mise odnosi se na naše zdravlje, na ozdravljenje našeg srca. Daće vam novo srce. I zato mi skrušena srca priznajemo da uvijek nismo u ljubavi živjeli. Prikažemo svetu misu za one ljude koji smo mi povrijedili. Da li smo ih ogovarali, da li smo ih kritizirali, da li smo zatvorili srce, da li im nismo pokazali, a na veći ljubav. Da li smo propustili neko djelo ljubavi, učinite prema nekome koji je bio potrebi. Evo danas u ovoj svetoj misloj žrtvi molimo zagovor svetoga Petra, koji je zaista nakon susreta s Bogom, nakon primanja Duha Svetoga, Duha ljubavi, eto svoju ljubav posvjedočio za Isusa. I na taj način što je svoj krv za Isusa prolio. Molim osobito za obitelji, evo naše župe ovdje, ali za sve obitelji diljem svijeta, da Gospodin ulije Duha Svetoga, da bračni drugovi zaista rastu u toj ljubavi. Da ne oni koji žive zajedno možda godinama ohladili se jedni prema drugima, da među ljudima više nema ni vješnosti, nema mira. A osobito želimo danas moliti za naše svećenike, za naše biskupe, da prije svega budemo apostoli koji nose ljubav Isusovo narodu kako nas Gospodin šalje i da mi svim srcem ljubimo Isusa. Evo na početku svete mise pokajmo se, molimo zagovor svetoga Petra i molimo jedni za druge. Ispovijedam se. Bogu svemogućnom i pravdaćom, da spriječiš i vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moje grijeh, moje grijeh, moje veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Pastra Djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se, svemogući Boge, oprostio nam grijehe naše, priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, Sine,
Gospodine Bože naš, Ti si svojoj crkvi dao početke vjere po blaženim apostolima Petru i Pavlu. Daj da po njihovu zagovoru primimo snagu za vječno spasenje. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti, poslušajmo riječ Božju. Milošću svojom svidjelo otkriti mi sina svoga, da ga navijem
vješćujem među poganima odmah, ne posavjetovah se s tijelom i krvlju i ne uziđav u Jeruzalem konima koji bijahu apostolima prije mene, nego odoh u Arabiju pa se opet vratih u Damask. Onda, nakon 3 godine, uziđav u Jeruzalem potražiti Kefu i ostadoh kod njega 15 dana. Od apostola ne vidjeh nikoga drugog osim Jakova, brata gospodinova. Što vam pišem, Bog mi je svjedok, ne lažem. Riječ gospodnja. Boga. Iz Isusova srca. I zato ću reći blago onima koji se približe
i koji piju, jer njihovi su otvoreni, da prime snagu Božjega blagoslova, snagu Božje ljubavi, snagu Duha Svetoga. To će vam svima trebati. Ova dvojica apostola ulaze u hram da mole, to je otprilike jutro 9 sati, 9 uru, u stvari popodne. I što se dogodilo? Upravo tada su dobili čovjeka. Donijeli su čovjeka na molitvu. Kad su donosili čovjeka na molitvu, čovjek nije mogao u stvari, nije ovaj čovjek došao da moli, nego donijeli su čovjeka nepokretnoga, uzetoga, hromoga i takav je rođen. I iz određenja je bio takav. I oni su u stvari donijeli čovjeka, vi znate da se zna dogoditi pred našim crkvama, osobito za proštenja, dolaze siromasi, dođu ljudi, ja bih rekao, koji imaju neko oštećenje tjelesno, ne mogu sami živjeti, ne mogu preživjeti, pa onda nema ruke, nema noge, ne znam što. Dakle, ljudi dolaze prositi, ljudi dolaze tražiti milostinja. Tako je su ovoga čovjeka donijeli, da ovaj čovjek traži milostinja. I onda kad su ljudi vidjeli da je nepokretan, ljudi su se nekako sažalili prema njegovoj bijedi, pa su ljudi pomagali. I sada pogledajte, braće, on je očekivao da mu ljudi daju milostinju. I on je gledao ljude. I još nešto, ovaj čovjek nije ušao u hram, ovaj čovjek nije rekao nosite u hram, neću tražiti milostinju od ljudi, ja ću tražiti milost od Boga, ja ću tražiti da mi Bog podari milost. Prema tome što se dogodilo? On gleda ljude i on moli od ljudi da mu se ljudi smiluju, neki su sigurno prošli, nekoga nisu vidjeli, neki su ga zaobišli, neki možda nisu htjeli dati, neki nisu mogli itd. Neko se i smilovao. I on je sada očekivao da mu Petar i Ivan nešto daju, da nešto primi. I on gleda u njih, onako kaže, on je pun sućuti. Na neki način on je, kaže, milostivo pogleda, zagledao se u njih. I sada gledajte, mi sutra slavimo, evo večeras počnemo slaviti prije svega dijelo što je Bog učinio u prvom papi, Petru. I sada Petar kao prvi papa, on je poduzima nešto i kaže, pogledaj u nas, gledaj u nas. Ja nemam ovdje čega, Petar mu kaže, srebra i zlata nemam. Još nešto, nije dobro kad crkva ima srebra i zlata. Baš me briga kako će me razumjeti crkveni ljudi. Još jedno, nije dobro kad crkva ima srebra i zlata, nije dobro. Najbolje je kad crkva jeda kraj s krajem, to je najbolje. Znate zašto? Kad je crkva bogata i kad crkva ima i srebra i zlata i materijalnog bogatstva, onda ona ima od čega živjeti. I onda postajemo kakvi, postajemo lijeni, postajemo mlaki. Pa baš nas briga onda za ljude. Meni ja dobro živim, a kako ljudi, meni je sve jedno. Ja ću reći još jednom, gradio sam crkvu, bio sam u župi 6 godina, jednu crkvu, drugu crkvu i mogu reći ovo, da mi je bilo najljepše kad sam došao na misu, nisam imao platiti račune. I kad sam došao u crkvu, rekao sam Isuse, sutra moram isplatiti majstore, a još nismo još ništa napravili, a sad smo započeli crkvu, ja te molim, ti si Bog milosti, ti si Bog milosrđa. I ja ću reći da sam tada događao, tada sam to vidio najveća čudesa. Tada sam vidio koliko je Bog bogat milosrđen. A mogu reći da mjesečno nismo imali možda od milostinje ni 3000 kuna. Da li smo imali, ne znam, da li smo imali toliko. Zašto? Zato kroz 6 godina moga, nisam mislio upravo o tome da razgovoriti, ali dobro, neću vam. Kroz tih 6 godina svoga župnikovanja nikad nisam milostinje brojio. Nikada nisam brojio, nikad nisam znao, dao sam majicima da oni to vode brigo. A samo jedno znam, da je Bog silne milosti činija. I kad sam se najmanje nadao, onda sam imao najviše. I još jedno, nije dobro da crkva bude bogata. To ponovo sam u to uvjeren. Sigurno sam da bi me neko iz crkve kritizirao. Rekao bi, šta je ti normalno? Treba nam za obnovu crkve, sigurno to treba. Ali nije dobro kad mi imamo novaca. Ali ja sam uvjeren, nije dobro ni vam. Kad vi imate više nego što vam treba. Siguran sam u to. Zašto? Rađa se ovoma pohlepa, a joj, ona ima još više, ona ima još više, ona ima još više i ode ti. Isus kaže, lakše će, sjetimo se deva proći kroz igrene ušice, nego bogataš u kraljevstvu Božije. Jer bogatstvo čovjeka zatvara i čovjek postaje za sebe, samo na sebe misli. I sad pogledajte. Vraćam se Petru ovdje, kaže, srebra i zlata nema. Ja danas kad sam razmišljao ovemu što se to dogodilo, što je to Petar imao? Kaže, Petar, ja nemam srebra i zlata, ali ono što imam. A ja to ti dajem. Što to Petar ima? Što je to Petar imao? Bravo! Petar ima vjeru u Isusa. I zato najveće bogatstvo crkve, ja ću reći ovo, našeg pape, naših biskupa, naših svećenika, jeste vjera u Isusa.
Najveće bogatstvo svećenika jeste snaga Isusova u njima. Kad bi nam Bog dao da mi svećenici jesmo kao Petar, da mi imamo snagu u srcu kao Petar, pa još nešto, koliko je danas hromih ljudi, što mislite koliko je hromih danas ovdje? Što mislite koliko je hromih ovdje? Puno više nego što mislite. Mi ćemo misliti hromih onaj ko nosi štaku. To se vidi izvana onaj ko hrama. A šta mislite koliko je duhovno hromih ljudi? Što mislite koliko je oni koji nemaju hramaju? Kaže prorok Izaija, dok ćete hramati na dvije strane, dok ćete služiti, ne znam, Sotoni pa onda malo Bogu. Što mislite koliko je ljudi koji nemaju snage i će hrabro hodati normalno, ustrajno, pa ne bih rekao ravno iće prema Bogu, nego par dana služi Bogu, a već peti dan, treći dan, četvrti dan, već je pao služi zlome, pao je neki grijeh, pao je alkohol, pao je blud, pao je u kocku, pao je u drogu, pao je u mržnju i u hrama. Što mislite koliko je duhovno ljudi koji su ranjeni i koji nemaju snage, nisu duhovno zdravi, nisu iscijeljeni i ne mogu ići ravno prema Bogu. Neko ih treba donijeti, neko treba nositi, moliti za njih. I zato hoću reći još nešto. Meni danas dolazi na ovom svetu, misu prikažem, za naše duhovno ozdravljenje, ali za fizičko ozdravljenje. I ja još nešto danas razmišljam, pa gledaj, ja, Petre, pa ti si imao vjeru. Onda sam mislio, prvo sam pomislio, o Bože moj, da mi ovaj dar, da mi ova milost, pa kad mi dođu hromi u Karlovac, onda ja samo kažem u ime Isusa ono što imam, to vam dajem. Ustani, baci štaku, ustani i tako dalje. Onda sam danas molio, Gospodin kaže, ja sam to tebi dao, ti to samo nisi primio, ti si tome nisi otvorio, da li ti to vjeruješ da imaš? Molim vas, bio sam u jednom susjedu svećenika, bilo nas je preko 400 svećenika, i došao nam je svećenik iz Afrike, i onda je on govorio, da, kaže, došao sam ovdje, Isus mi je rekao da vam dođem govoriti, svećenici, vi ste pomazani, vi ste Boži pomazanici, svećenici, vi imate u srcu snagu Duha Svetoga, Isus je vama dao snagu da ozdravljate, da liječite, Isus vam je dao snagu, učinite to, to je vaša zadaća, Kristus kaže, žao mi je naroda, a onda je jedan svećenik iz Pariza, bio je među nama, pa rekao Francuz, onda je on rekao, pa ja nikad ne volim zapad bolesnike, a toliko bolesnika ima, ja to ne molim. Drugi svećenik je došao pa rekao, ja sam bio kapelar, moj župnik je molio za bolesnike i toga dana nije bio kod kuće. A dobili su bolesnika, pa su rekli, molim vas, gdje župnik, nema ga. Pa kaže, nema, jeste vi svećenik? Pa kaže, jesam. Pa molim te, mi smo molili bolesnika da moliš za njega. On je rekao, ne, ne, to župnik. Pa jesi ti svećenik? Pa kaže, jesam. Pa ti moli, pa on kaže, pa kako ću ja moliti? To župnik moli, ja ne molim za to. On je rekao, ja nisam vjerovao. Ja nisam vjerovao da treba moliti za bolesnika. Ja sam mislio, pa taj karizmatik je moj župnik, ali ja sam kapelan, jer ga on moli. I onda mi taj svećenik poslije priča, ja sam se bojao moliti za bolesnike, zašto? Bojao sam se moliti, šta ako ja budem molio, a taj čovjek ne ozdravi, pa se ja nasramotim. Razumijete li? I ja budem molio, ništa se ne dogodi. Onda on kaže, našao sam se na drugom jednom susretu, bio je naš biskup, bila, kaže, bila jedan susret zajedno, jedan susret svećenika. I onda su molili bolesnika i biskup je molio, biskup je rekao svećenici, sad ćemo moliti Isusa da ovoga čovjeka ozdravi. Molit ćemo Isusa da se sad ovom čovjeku proslavi. I on kaže ovo, ja sam se smijao smijeha, ja sam pucao smijeha kad je on to pričao. Kaže, svećenici su ispružene ruke, kaže, kako su molili na tim bolesnikom, a ja sam ovako stavio. A biskup je rekao, ispruži svoje ruke, šta, spruži ruke, neka Isus djeluje po tvojim rukama. I on kaže, meni trebalo dugo vremena da primim Duha Svetoga, da se otvorim Duhu Svetome, jer da sam vidio kako Bog ozdravlja. Onda sam postao vidio kako Bog, kaže on taj svećenik koji nije vjerovao u snagu, da ima u sebi snagu Duha Svetoga, on danas prolazi zemljom i voli za ozdravljenje. Prema tome, braću, što Isus kaže, žao mi je naroda. Ako ja molim za tebe, ti si hrom. Petar kaže još jedno, sreba i zlata, nemam što imam, to ti dajem u ime Isusa. Ne u neko moje ime, ne u moju svetost. Po svetosti mojoj nikad niko ne bi ozdravio. Nikad niko, ni ja sam. Nego po milosti, po vjeri u ime Isusovo. U ime Isusovo ustavi, to ti daju. U ime Isusa, Isusa Krista za liječenje hodaj. I što se dogodilo? Pogledajte. Kaže, uhvati ga za ruku, podiše ga i umah omočaše noge i gležnjevi. I on poče skakati, uspravi se, stane hodati, uđe u hram, što? Hvaleći, slavići Boga. Ponovo se vraća, postoje dvije vrste bolesti. Duhovna bolest i postoji fizička bolest. I ja ću reći, puno teža je duhovna bolest. Kada neko živi u grijehu, on ne može skakati. On ne može radosno hodati, on se ne može veseliti. On ne može slaviti Boga, on ima nemir u duši. On nije sretan čovjek, on je zarobljen, čelo ga je svezao. I
i taj čovjek nije oslobođen. Prema tome đavo dolazi da sveže ljude po grijehu, da ih uništi, da ih razori, a Isus je došao da oslobodi. Još nešto, zašto je ova duhovna obnova ovdje? Braćo moja, ako ove dane vi niste ojačani, a duhovno, ako niste primili snagu Božje ljubavi, ako niste primili snagu Sinu Duha Svetoga, da možete hodati, da imate snagu upreti se bludu, grijehu, krađi, laži, mržnji itd. Jednostavno, ako nemate snagu, ako niste ojačani, onda kako ćete sutra biti svjedoci Isusovi? Svaki dan nas to napada. I zato Isus nam daje milost Duha Svetoga. I zato sam uvjeren da je potrebna duhovna obnova često. Evo često. Neću reći da se ne sadmaznite. Da kaže svaki dan. Da treba često duhovna obnova. Zato ovaj čovjek prima snagu Duha Svetoga. I zato Isus je rekao apostolima, činit ćete, ako budete vjerovali, činit ćete veća dijela nego što sam ja činio. I što nam danas treba? Molimo za ozdravljenje vjere u svećenicima. Da molimo za ozdravljenje vjere u svećenicima. Što mi se dogodilo? Bio sam u župi bivšoj. Nazvao čovjek, rekao je, moga tatu su pustili iz bolnice, on umire, da umre kod kuće. Ja vam vozim tatu, da mi tata ozdravi, nemojte da mi tata umre. I njemu kažu, čovječe, ja s tim nemam ništa, šta imam s tim tatom? Kaže on, ja sam čuo da vi molite za ozdravljenje, vodim vam tatu da ozdravi. I kad je došao, ja sam rekao ovako, ja ću moliti za tvoga tatu. Hoće li tata ozdraviti, to nije pitanje moje. Kaže, ja sam čuo da ti moliš, ja ti vodim svoga oca, ja volim svoga oca, puno mi je tata moj učinio, želim da moj tata ozdravi. Ja sam mu reći jedno, skratit ću, tata je danas još uvijek žive. A pustili su ga da umre, rekli su da će živjeti par dana. Ali vjeru veću je imao onaj čovjek, njegov sin, nego ja. I sin je lapio, ozdravio tatu. Ja sam molio taj dan. Ja sam tata rekao, ja ne mogu dugo sjediti. Dugo mi je misa, kaže on. Pati, ja ne mogu dugo sjediti. Ja ne mogu dugo sjediti, tako je bio bolestan. Danas još tata hoda i veseli se iz kapuće. Prema tome što hoću reći, braća, imamo li mi vjere? Da li mi stvarno vjerujemo da Isus danas djeluje? Da Isus, samo reci riječi, što? Ozdravit će. Koliko puta to kažemo, vratimo se kuće, duša opet svili. Razumijete li? Sinoć gledam čovjeka, gledam ga u oči. Gledam čovjeka u oči, iz oči mu tuga. Iz oči mu tuga ide. Sam rekao, Isuse, pomaži ga, dotakni ga. Šta je se to dogodilo? U njemu je sve urušeno. Znate, jedan čovjek je došao u svoju kuću, koja je bivša kuća, gdje je rođen, pa je tamo uništeno, spaljeno je. Pa je rekao, pate, velika bukva izrasla tamo gdje je bila kuhinja. Što hoću reći, sve je urušeno. Najgore je kad vidite ljude urušene. Kad vidite ljudska srca, Isus kaže, žao mi je ljudi, žao mi je naroda. Prema tome, došao sam da liječim slomljena srca. Ja danas volim Isusa ovdje, vidjet ćete kolika je ruka Božja. Kaže naš kardinal Stepinac, Božja ruka nije kratka. Vidjet ćete što će Bog danas činiti. Uvjeren sam u to, jer Gospodin je obećao, zato što ljubi svoj narod. On vas ljubi, ali mi često puta mislimo, pa ja sam grešan čovjek, pa ja sam zgriješio, pa da Bog mene ljubi, baš tebe ljubi. I želite li danas dati svoju milost? I zahvala sam Isusu još nešto. Nije volja Božja da mi hramamo, nije volja Božja, braćo, to nije volja Božja. Nego on je došao da ozdravi čovjeka. On je došao, kaže sveti Pavao, da budemo zdravi u duhu, duši i tijelu. Došao da nas liječi, došao da nas ozdravlja. Ali još nešto, kad god sam molio za bolesnike, što se dogodilo? Dvije stvari. Prvo, ili je čovjek ozdravio, a uvijek ozdravlja prvo duhovno, a onda i fizički. Sjetimo se čovjeka kad su donijeli Isusu, spustili su ga kroz krov. Pa kad Isus vidi njihovu vjeru, kaže, uzeti me sinko, praštite se grijesi. Prvo ga spašava, a onda ozdravlja njegovo tijelo. Do današnjega dana medicina ne zna koliko negativno utječe grijeh na bolest tijela. Danas sam bio s čovjekom u Zagrebu i on je bio na psihijatriji jučer u Zagrebu. Bio je par dana u stvarnoj bolnici i kaže, pater, išao sam među psihijatre i našao sam se među ljudima tamo. Pater, tamo bi trebao svećenik. Tamo treba svećenik. Tamo su ljudi skršeni, slomljeni. I oni im daju tablete, a uvjeren sam, razgovarao sam malo s ljudima. Tamo su ljudi u duši skršeni, slomljeni, nemaju vjere, fali im Duha Svetoga. Njima fali pomazanje Božje ljubavi. Isus je rekao, njima je velika radnika, je malo. Prema tome, još nešto, braćo. Petar kaže, u ime Isusa, ustani, to što imam, to ti dajem. Ustani, hodaj. I sada pogledajte, Krist je učinio čudo na očigled svio po rukama apostola.
veliko, ogromno čudo učinio. I sad kad su ljudi vidjeli, što su ljudi vidjeli? Ljudi su vidjeli ovoga hromoga koji je hodao, prosio, molio, tražio milostinju, a sad se Bog u njemu proslavio. I sada ovaj hromi je živ znak djela Božijega. Zato Isus rekao apostolima svojim neprijateljima, ako ne vjerujete mojim riječima, vjerujte djelima. I zato je nastavio djelovati preko apostola. Molim vas, ja se pitam, koliko Isus može djelovati po meni? Može li Isus, je li moje srce tako čisto kao svećenik, da po mojim rukama zaista teče rijeka snaga Božjega blagoslova, kad položim ruke na ljude da Isus snagu svoje milosti riječi i ozdravlja? Prema tome, prvo što treba, treba vjera svećenika. I ja sam uvjeren da duhovna obnova treba mojim svećenicima, prvo nama. Da nama Bog da čvrstu vjeru. I da mi nosimo Isusa u svome srcu i da Isus po nama se proslavlja. U to sam uvjeren. Uvjeren sam u to. I još nešto, ljudi su kad su to vidjeli, pogledajte. Savska narod vidi kako hoda i hvali Boga. Ja ovako razmišljam, Isuse moj, što mislite da ako nas stotinja, koliko nas danas ovdje ima, ako mi izađemo danas iz crkve, nakon ove duhovne obnove, i nastavimo hodati kroz naš život, hvaleći Boga. Razumijete na čemu govorim? Da mi izađemo i da mi sada počnemo hvaliti Boga, svaki dan da ga hvalimo, svaki dan da ga veličamo, svaki dan da mu zahvaljujemo. Razumijete li? Da mi prolazimo zemljom hvaleći Boga za sve milosti, za svu ljubav, za svu dobrotu što je Bog učinio. Pozvali smo hvaliti Boga. Ovaj čovjek hvali Boga jer je doživio, ja bih rekao, pečat njegove milosti, pečat njegove ljubavi. Isus je snagom svoga svetoga duha, njegovo tijelo i sjelu i dušu njegovo, ja bih rekao, i srce njegovo preobrazio. I on se pridružio sada apostolima i sada ljudi kad su vidjeli, ostaloše zapaljeni kad su vidjeli što se to dogodilo. I tada je počela rasti vjera. Braćo, uvjeren sam danas da je potreban danas znakovi čudesa. Još jednom. Uvjeren sam da je danas potrebno čudesa da bi ljudi vjerovali. Isus kad čini čudesa, ne čini zaradi radosnalosti ljudi, nego prije svega i samilosti prema ljudima, a onda da probudi vjeru u ljudima. Da probudi vjeru u ljudima. Drugo čitanje poslanica Galačanima, Pavao kaže, nisu me ljudi doveli do Boga. Niko me ne nije od ljudi doveo do Boga i niko me nije doveo do onoga najvažnijega, to je evanđelje. Jer on kaže, meni se Isus objavio. I on kaže, ja sam postao apostol zahvaljujući Isusu. Isus je mene pohodio, Isus je ušao u moje srce. Ja sam nekad bio, pogledajte kakav je bio. Ja bih molio da danas ovo mogu reći zajedno s Pavlom. Ljudi, ja sam nekad bio preko svake mjere čovjek koji je progonio ljude, ogovarao, kritizirao, mrzio i tako dalje. Pustošio crkvu, a danas više nisam takav. Danas sam sasvim drugi čovjek. Danas sam novi čovjek. Zašto sveti Augustin govori, kaže da je bio u grijehu, bio je u tam i tako dalje, a sad kaže, plače i kaže, prekasno sam te uzljubio, ti si bio u meni, ja sam bio izvan sebe. Tek kad je susreo Isusa, on ovo govori o novom životu, on ovo govori o starom životu. Braćo moja, što Isus želi? Da budemo svjedoci. Pavao danas svjedoči kakav je bio, da je bio mrzitelj, a mislio da služi Bogu. Još nešto, što mislite koliko ima Hrvata koji mrze Srbe? Koliko ima Hrvata koji mrze jedna drugoga? Koliko ima Katolika koji mrze jedni druge? Đavo želi posijati mržnju naša srca. Muž ne može vidjeti ženu, žena ne može vidjeti muža. Sin ne može vidjeti oca, otac ne može vidjeti sina. Nevjesta ne može vidjeti svoju svekeru i obrnuta. Nije li mržnja u nama? Braćo moja, još jedno. On kaže, ja sam nekada progonio sam crkvu Božiju. On kaže, činio sam to u neznanju. I zato još nešto vas molim, nemojte dopustiti da budete meni mržnje. Nemojte dopustiti da se đavo po vama proslavlja. Nego molite za milost, da nosite Duha Svetoga, da nosite ljubav Božiju, da nosite blagoslov Božiji, da nosite snagu njegova blagoslova u svome srcu. Unosite u vaše obitelji blagoslov Božiji. Molite Isusa za milost. Jedan čovjek mi je rekao, Frante, naš ratnik, jedan koji je bio na ratištu, Frante, meni dođe žuta minuta, ja bi svoga sina bacio u zid. Svoju ženu nekada ne mogu vidjeti, dođe mi neka žuta minuta. Poslije mi je žao. Pa kakav sam taj čovjek? Odakle ta mržnja u meni? Odakle to sjeme mržnje u mome srcu? Odakle to? Nemojte zaboraviti, đavo je otac laži, ubojica ljudi. Tamo gdje je Duh Sveti, tamo gdje je Krist, tamo je mir, tamo je radost, tamo je ljubav. I zato još nešto, mržnja želi ući u srce. Ne dajte to u srce. Ne dajte mržnju u srce, ne dajte zlome u srce. I zato još bez praštanja je to nemoguće. Zato nas Isus poziva na praštanje. Danas je evanđelje. Neću dalje, ajmo na evanđelje danas.
Isus se ukazao učenicima, pogledajte za vrijeme doručka, što se dogodilo? Nakon ribolova, Isus je naložio vatru, pripravio je doručak, spremio je, a onda, kada ih je nahranio, kad se doručkovali, on pita Petra, Šimune Ivanova, ljubiš li me? Ja vas molim, izbacit ćemo danas ovu riječ, Šimune Ivanova. Danas uzmi svoje ime, Ante, ljubiš li me? Više nego drugi. Čuj svoje ime. Danas Isus pita mene. Danas Isus pita tebe. Ljubiš li me? Voliš li me? Voliš li me? Molim vas, ja kao sveđenik danas razmišljam, pitam se, Isuse, da li moje srce gori za tebe? Kako sam ja nikad mlad prema tebi? Kako Isuse nekad ne molim za tebe? Kako sam hladao prema tebi? I još jednom, Petar odgovara, da gospodine, ti znaš da te volim. Onda drugi puta, i tako treći puta, što hoće reći? Vi znate da je tri puta Petar Isusa zatajio. Tri puta Petar Isusa zatajio. I u tri puta kada Petar priznaje, volim te, što se događa? Događa se iscijeljenje, ponovo je vatra. A bila je vatra kada je Petar zatajio Isusa. Žena je naložila vatru, Petar se grijao kod one vatre. Ovaj puta ponovno je vatra naložena i ova vatra asocira Petra na onu duboku ranu. Ljudi, nosite nekada neke duboke traume u svom srcu. One su žive, pohranjene u nama. I dok nosimo traume u srcu, nikad se nećete moći radovati. Nikad nećete moći imati radost u duši dok nosite neku traumu u srcu koja nije iscijeljena. I zato što bi trebalo imati? Imate jednu knjigu traga. Donio sam prekrasnu knjigu od jednog našeg najpoznatijega svećenika koji je dolazio ovdje kod nas. Ja sam imao milost boraviti na njegovim duhovnim obnovama, seminarima, koji je ovih dana preminuo, naš profesor pater Rufus Perriera. On je napisao divnu knjigu o molitvi iscijeljenja, molitvi ozdravljenja. Napisao je seminar za iscijeljenje. Ja se sjećam kada nas je bilo preko 300 svećenika u Poljskoj i gdje smo svećenici stajali jedan naspram drugoga. On je govorio praktično, on je govorio teoretski, onda je govorio praktično. Kako ćemo moliti jedan za drugoga da snagom Duha Svetoga Isus iscijeli nas svećenike? Ako smo mi ranjeni, kako ćemo mi liječiti druge? Ako smo mi, ajmo reći, povrijeđeni, ako mi u srcu nosimo, ja bih rekao, neku gorčinu, ako u srcu nosimo neku bol, ako nismo iscijeli od uši, kako ćemo ozdravljati druge? Kako ćemo biti kanal Božega blagoslova? I nikad neću zaboraviti, kada su svećenici jedan ispred drugoga stajali, jedan za drugoga molili za iscijeljenje i ozdravljenje, divna su se dijela milosti događala. Našli smo se često kod Gospe ili crkvi, kod Gospe smo molili jedan za drugoga. I zato hoću reći, pogledajte braća, ovdje u stvari događa se iscijeljenje Petrovo. Na treći puta Petar kaže, gospodine, nažalost, ti sve znaš, tebi sve znaju. Braćo moja, ne smijete dijete, pustite dijete, slobodno ga pustite. Samo ga pustite, meni ne smijete. Kamo sveće da je pacan pa djece. Dobro. Da, viš kako razumijem. I zato hoću reći, pogledajte braće. Hoću reći ovo. Zaista, Petar, kada kaže tebi je sve znamo, a onda Isus mu kaže ovo. Petre, hrani moje ovce. Živi za njih. Petre, tvoja je zadaća hraniti ovce, a ovce su ljudi. Nemojte misliti ono loše ovce. Nego, Isus kaže, ja sam dobri pastir, ovce moje slušaju moj glas, oni idu za mnom, pasi. Glavna zadaća nas svećenika jeste ovo, hraniti ljude, hraniti ih Božom riječju, hraniti ih snagom Duha Svetoga, hraniti ih Božom milošću, brinuti se o njima. I zato sam zahvalan da je vaš svećenik organizirao ovih dana duhovnu obnovu. Uvjeren sam u to da će vam svima dobro doći. Uvjeren sam u to. I vjerujem vi koji ste bili ovih dana, uvjeren sam u to da nema ni jednoga koji će reći izgubio sam vrijeme i žao kao što sam bio. Sigurno ne. Sigurno ne. Znam da je Bog živ i znam da je djelotvoran i znam da on što? On nas hrani. Kad mi dođeš ja riječi tvoje, ja sam i guta. Tvoje riječi uskriše srce moje. I zato je Petar bio tako revan. Zato je Petar nakon toga što učinio sve? Za ovce, za narod, za crkvo. Petar bio spreman umrijeti za crkvo. Umrijeti za crkvo i to je učinio. Iz ljubavi prema Isusu i za crkvo.
I sada još nešto, on mu kaže ovako, dok si bio mlađi, išao si kud si htio, radio si što si ti htio, ali sada, kada ostaviš, kaže, vodit će te drugi i tamo kako ti se ne sviđa. To će se dogoditi svima nama. To će na trenuci iskušenja i trpljenja i nedaća, ali kako ćemo izdržati? Kako ćemo izdržati? S ovim ću završiti. Kako je Isus izdržao na križu? Kako je Isus izdržao na križu? Kako je mogao kao čovjek izdržati na križu? Znate, jedan je čovjek rekao, pater, ja idem zubaru, i kad dođem u hodnik, čim čujem njegovu, ja ću reći grubu bruselicu, kaže, ja već ne idem se unutra. A Isus probodene ruke i noge. Kako? Pa se pitamo, gdje je bio Duh Sveti kada Isus trpio na križu? Braćo moja, hospis dulcis anime, slatki gost Isusove duše, od onoga krštenja na rijeci Jordanu je Duh Sveti, koji je trajno bio s njime. Duh Sveti je pomagao Isusu da prođe zemljom čineći dobro, da ostavlja, da liječi, da navješta, da propovijede, da vrši volju očevu. I Duh Sveti je njemu pomagao, dao mu je snagu, da on može izgoreti poput svijeće na križu. Duh Sveti je dao snagu Isusu. Duh Sveti, Duh Oca nebeskoga. A onda kada se Isus osjetio napušten, pa je molio, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? I dok je molio, baš u toj molitvi je tražio snagu i utjeho. Mi smo danas ovdje da molimo, daj nam snage. Ja nemam vremena da čujem vašu priču, da čujem vaše poteškoće, da čujem vaše muke. Uvjeren sam da ovdje nema nikoga ko nema svojih muka, ili osobnih, ili obiteljskih. Što danas molim? Neka po svetoj misloj žrtvi, Isus vas ojača i okrijepi, da vam snage na vašem životnom putu, da možete izdržati. A osobito vam želim ovo, da budete otvoreni Duhu Svetom, Duhu ljubavi. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemo kućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, stišao s nebesa, svjedočimo, molimo te. Gospodine, uslišaj nas.
sve članove svoje crkve, osobite od razdora, od mržnje, podjela, zavisti, ljubomore, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, onaj hromi čovjek je tražio milost, a ti si mu, Gospodine, povratio zdravlje duše i tijela. Mi te danas molimo za one koji su ovdje hromi, za one koji su danas ovdje prisutni, koji nose, Gospodine, teške bolesti, fizičke, neizlječive, ali isto tako molimo te za one koji su duhovno teško bolesni, koji žive u nekome smrtnome grijehu, možda godinama, mjesecima, nemaju snage da izađu iz toga grijeha. Mi te danas molimo u ime Isusa Nazarećanina, Gospodine, pridigni ih, ispruži svoju desnicu nad njih, ispuni snagom svoga svetoga duha, molimo te. Gospodine, usliši nas. Onaj hromi je počeo skakati od radosti. Gospodine, mi nosimo neki teret u duši, ne znamo se radovati, ne možemo se radovati jer smo ranjeni. I sjeli, ti se došao iscijeliti ranjena srca. Oslobodi nas zabrinutosti, brige, tuge, žalosti. Uli u naše srce po ovoj misli duha radosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kad si ozdravio ovoga čovjeka, on je hvalio Boga. Oprosti nam što smo te premalo hvalili. Što smo ti premalo zahvaljivali, izli Duha Svetoga u naša srca da te hvalimo, da te veličamo, da nikada ne prestanemo tebe hvaliti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti za milost onih koji se preporučiše u naše molitve, izli svoje blagoslov na one za koje smo dužni moliti, za naše obitelji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti za ovu šutnu zajednicu, hvala ti za ove dane duhovne obnove, sve milosti koje smo primili. Primi našu zahvalu iz dubine duše, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, želimo te hvaliti ne samo kad smo radosni, ne želimo te hvaliti onda kad nam je teško, jer znamo da nećemo kloniti, ti si uz nas, ti nas jačas, ti nas krijepiš. Hvala ti za tvoju pomoć i tvoj blagoslov. Primi našu zahvalu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Naše drage pokojne, osobito one za koje niko ne voli, molimo te za duše u čistilištu, privedi ih u svoje kraljestvo, mira, radosti i ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, čuli smo danas u Evanđelju, ti si rekao Petru kako će proslaviti smrću svojom, kako će proslaviti Boga. Mnogi u našim župama umiru bez svetih sakramenata. Molimo te, daj da niko ne umre bez svetih sakramenata i molimo te za milost, da mi umremo u ljubavi tvojoj, molimo te. Gospodine, usliši nas. U Hristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca.
imamo Boga gospodina. Ako dajmo gospodinu Bogu našemu, dostojno je i pravedno. Istino je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Da vas tri svake zahvaljujemo tebi, gospodine, sveti oče, sve mogući i vječni Bože, po Kristu našemu gospodinu. Danas se jednim blagdanom slavimo apostola Petra i Pavla. Petar je prvi u ispovijedanju vjere, a Pavao u tumačenju njenih dubina. Petar je od vjernih židova osnovao prvu crkvu, a Pavao objavio tvojime pogledima i postao učitelj naroda. Tako su svaki na svoj način okupili jednu Kristovu crkvu, bratski osvojili mučenički vjernac i zajedničko štovanje vjernika tvojih. Zato te sa svim svetima i anđelima hvalimo, pjevajući bez prestanka. Thank you.
Kristo, iz Kristova i u Kristo. Tebi, Bogu, Otcu, svemo Bože, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke, vijekova. Amen. Otcu, smo prikazali žrtvu Njegova Sina i sa Isusovom žrtvom prikazujemo svoj život, a sada molimo Otca da nas on blagoslovi. Evo, po molitvi kako nas je Isus naučio, sazivamo njemu blagoslov, Oče, blagoslov na svu njegovu djecu, osobito za one koji su daleko od Gospodina, da i oni njega upoznaju i doživi milost obraćenja. Molimo zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svaka slobodni od grijeha, sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u njegovu. Gospodine Isuse Hriste, rekao si svojim apostolima, nama sada ovdje sabranima govoriš. Mir vam ostavljam, mir vam u svoj daljem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kakva je volja Tvoja, koju živiš i kraljuješ i vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vlasta sa svima vama. I s duhom Tvojim. Sad smo molili da nam Isus da dva dara. Prvi dar, daj nam mir. Mnogi će ljudi reći, nema mira. Dao bi sve, nema mir. I drugo, daj nam jedinstvo, daj nam zajedništvo. Probajte vidjeti, jer imate na obitelji to zajedništvo. Ja sam uvjeren, ljudi koji ne idu na misu, ne može ni biti zajedništva. Hrist uvijek učvršćuje naše zajedništvo. Sjećam se kad sam imao svijetu misu, 50 godina braka, dvoje ljudi, zajedno su slavili zlatni pir, pa sam im pitao kako ste izdržali 50 godina. Kaže, pater, mi ne bi izdržali 5 mjeseci da nije bilo Isusa zajedno. A mi smo uvijek išli na misu zajedno molili i on je uvijek učvršćivao naše zajedništvo, naše jedinstvo i našu ljubav. I zahvali smo Bogu i zato danas stojimo 50 godina braka. Što vam danas želim? Isus vam daje mir i daje vam Duha Svetoga, Duha ljubavi, Duha zajedništva, da to nosimo i da nas međusobno učvršćuje, da budemo jedno srce, jedna duša. Eto, sačuvajte mir i sačuvajte jedinstvo. I to je Boži blagoslov, pružite jedni drugima. Oh,
si. Gospodine, ti si nas prosvijetlio naukom svetih apostola Petra i Pavla. Molimo te, molimo da istima, daj nam nove snage po Kristu, gospodinu našem. Amen. Ispričat ću vam što mi se dogodilo. U jednoj župi sam došao, isto tako, trodnevnicu sam imao, onda su se spremali za svoga zaštitnika. I došao sam tamo, župnik je bio žalostan, malo ljudi je bilo na misi. Pa sam ja pitao drugi dan, ljudi, pa kako? Niste došli, ovaj dan imali smo trodnevnicu, mi smo se spremali da eto, na neki način dočekamo, pripremimo se za blagdan vašeg zaštitnika. Onda su ljudi rekli, pa ne možemo, pater, pa peli smo piliće, spremali smo se za goste, mi smo imali vremena baš sada, vi ste baš u najbolje vrijeme organizirali. Ja bih rekao, ja vam zahvaljujem što ste ove dane dolazili. Zaista Bogu hvala, najbolje znam da će biti gosti i zato je važna priprema, ali najveća priprema, najbolja priprema je stvarno pripremiti srce za zajedništvo s Bogom, osobito po zagledu Svetoga Petra. Onaj ko mora ići kući spremati, neka ide slobodno. Hvala što ste došli na Svetu misu. Mi ćemo primiti blagoslov i nakon Svete mise nastavit ćemo s našim programom kao i sinoć. Gospodin s vama. I s Bogom.